Godišnje fatalne femicida. Ove godine ih je bilo 13. Naša krv stvara put. Činila istu vrstu kaznenih dijela. Kako je to moguće? Ja mogu reći ispred našeg kluba da smo mi kao klub možemo uložili izmjene zakona koje ministar najavljuje da će vlada dati. Gdje je bio do sad? Dakle, uložili smo izmjene zakona o liječništvu i izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti kako se to ne bi nikad više moglo ponoviti. Ako imamo liječnika protiv kojeg je podignuta optužnica da je počinio djela protiv spolne slobode, pa on automatski mora biti suspendiran. Možda je to privremeno, pa se uspostavi, da ne, ali mi ne možemo ugrožavati žene na način da se njima štite radna prava. To je jedan primjer. Drugi primjer koji danas ovdje nije spomenut je primjer zadnjeg femicida, gdje je žena prijavila nasilnika. On je završio na sudu i sud ga je pustio. Dakle, to je direktna poruka svim žrtvama nasilja od ove države. Da šute i da ne prijavljuju nasilje. To je apsolutno neprihvatljivo.